Evo, pitali ste kako smo došli do auta. Preko Budickoga, ali sadašnjeg koji je sad organizator Budicki muzeja u Zagrebu. Bili su različiti interesenti da kupe i iz Srbije, i iz Hrvatske, i iz Slovenije. Te dvije sestre nisu htjela prodati. Kad su saznali da auto ide u muzej Presječki, onda su vrlo rado ga prodali. Mi smo ga uzeli 26.9.2019. Došla je korona 2020. i ja sin, nismo imali šta raditi, išli smo ga jednostavno restaurirati. I to je trajalo evo do sada. Veći dio smo napravili u 2020. a manji dio u 2021. Tako da auto je završio prije 2 tjedna, upaljen motor i jučer je prvi puta izašao iz garaže van. Probali smo probnu vožnju, još ćemo sutra malo probati probnu vožnju i evo, on je spreman za otočac da probamo vidjeti ako će biti još gospođa. Tamo jedna sestra umrla, da je malo nju i gradonačelnika provozamo po otocu. I evo, u 2-3 rečenice, kako je tekao taj proces restauracije? Kad ste ga dobili, što ste mijenjali? Čujte, najprije smo ga raskopali cijeloga. Šasiju koja je donja šasija smo dali pjeskariti, pofarbati i onda smo išli na slaganje. Znači, svi dijelovi su restaurirani, svi dijelovi su pjeskareni. Ovo što je bilo za kromiranje smo dali na kromiranje, siceve su naši tapetari radili, krov naši tapetari, a mi slagali. I jeste zadovoljni sa... Jako zadovoljni. Sad su još naši mehaničari, električari pripomogli da smo to završili i da smo ga stavili u pogon. Da. Hvala lijepo. Pa je, svaki posao je zahtjevan. Znači, nema posla koji nije zahtjevan. Ovo je prije svega ljubav, mm-hmm. I to bez ljubavi se ne bi radi. Dakle, mi naši ljubavi, naši matirevi, mi smo već obučili jedan dio naših ljudi koji se dosta dobro razumiju. Sada je Tako. Svakako, sa sve ćemo vidjeti kako je dobro stavio.